Pozdrav! Ovo je traktor IMT 542. Imam problem sa iskakanjem iz brzina. Sa iskakanje iz spore ili brze. Oba dvije ove ručice imaju luft. U ovom videu neću pokazati kako odglaviti, kako ištekati ove ručice kada pomiješa brzine. Ovaj video je namijenjen da popravim to, da se to više ne dešava. Sve ću promijeniti što je potrebno da ovaj luft nema. Skinut ću ovaj pokopac. Evo vidite kako će to izgledati.